Poštovani gledalci, nalazimo se u blizini Kotor Varoša. Ovdje smo znači našli vodu na oko 3 metra. Ajmo, Jarane, izvuci da imamo koliko ima vode. Gazda je otišao da kupi cijevi, jer mislio odmah staviti ručnu pumpu i hidrofor, jer se ovdje pokazala velika količina vode. Evo, kao što možete vidjeti, sve je mokro. Dokle, znači 2,5 metra već vode ima. Završeno bušenje prije 10 minuta i već 2,5 metra vode ima. Ako ovom brzinom voda nastavić, najvjerojatnije će izaći na površinu. Kao što možete vidjeti, počeli smo raditi i zimi. Sve je veća potražnja naših usluga za vodom, čak i po zimi. Iako je danas veoma hladan dan, mi smo se usudili doći preko ove bure planine, jel se tako ono zove? Gdje je snijeg jutros počeo padati.